Knjiga proroka Jeremije, 32. i 33. poglavlje. Riječ koja je došla Jeremiji od Gospodina u 10. godini judejskog kralja Sedekije, koja bijaše 18. godina Nebukadrezarova. Jer tada je vojska babilonskog kralja opsjedala Jeruzalem, a prorok Jeremija bio je zatvoren u dvorištu tamnice koja bijaše u dvoru judejskog kralja. Jer ga judejski kralj Sedekija bijaše zatvorio, rekavši: zašto si prorekao i rekao, ovako govori Gospodin, evo predaću ovaj grad u ruku babilonskog kralja i on će ga zauzeti, a judejski kralj Sedekija neće omaknuti iz ruke Kaldejaca, nego će jamačno biti izručen u ruku babilonskog kralja i govorit će s njim usta u usta i njegove će oči njegove oči gledati. I odvesće on Sedekiju u Babilon i on će biti ondje sve dok ga ja ne pohodim, reče Gospodin, premda ćete se boriti s Kaldejcima, nećete uspjeti. I reče Jeremija: došla mi je riječ Gospodinova, rekavši: evo doći će k tebi Hanamel, sin tvoga strica Šaluma, i reći: kupi moju njibu koja je u Anatotu, jer je tvoje otkupiteljsko pravo da je kupiš. Tako je Hanamel, sin moga strica, prema riječi Gospodinovoj došao k meni u dvorište zatvora i rekao mi: kupi, molim te, moju njivu koja je u Anatotu u zemlji Benjaminovoj, jer je ti imaš pravo baštiniti i otkupiti. Kupi je za sebe. Tada spoznah da to bijaše riječ Gospodinova. I kupih tu njivu od Hanamela, sina svoga strica, koja bijaše u Anatotu, i izmerih mu novac, i to 17 šekela srebra. I potpisah potvrdu i zapečatih je, i uzeh svjedoke i vagnuh mu novac na tezulji. Tako uzeh potvrdu o kupovini i onu koja bijaše zapečačena prema zakonu i običaju i onu koja bijaše otvorena. I predah potvrdu o kupovini Baruhu, sinu Nerije, sina Masejna, na očigled Hanamela, sina moga strica, i u nazočnosti svjedoka koji su potpisali kupovni ugovor, pred svim židovima koji su sjedili u dvorištu tamnice. I zapovjedih Baruhu pred njima, rekavši: ovako govori Gospodin nad vojskama, Bog Izraelov. Uzmi ove potvrde, ovaj dokaz o kupovini i ovu zapečaćenu i ovu otvorenu potvrdu i stavi ih u glinenu posudu da ostanu mnogo dana. Jer ovako govori Gospodin nad vojskama, Bog Izraelov, opet će se u ovoj zemlji posjedovati kuće, njive i vinogradi. A kada sam potvrdu o kupovini predao Baruhu, sinu Nerinu, pomolih se Gospodinu, rekavši: ah, Gospodine Bože, evo ti si načinio nebo i zemlju svojom golemom snagom i ispruženom mišicom, i nema ničega što je tebi preteško. Ti iskazuješ dobrohotnost tisućama i uzračaš krivicu otaca u njedra njihove djece nakon njih. Veliki, moćni Bog, Gospodin nad vojskama, ime je njegovo. Veliku naumu i silan u dijelu, jer oči su tvoje otvorene nad svim putovima sinova ljudskih, da daš svakome prema njegovim putovima i prema plodu njegovih postupaka. Koji si činio znamenja i čudesa u zemlji egipatskoj sve do ovoga dana, i u Izraelu i među drugim ljudima, i stekao si sebi ime kao što je danas, i izveo si svoj narod Izraela iz zemlje egipatske znamenjima i čudesima, i jakom rukom i ispruženom mišicom i strahotom velikom. I dao si im ovu zemlju, za koju si se zakleo njihovim ocima, da ćeš im je dati, zemlju kojom teče mlijeko i med. I ušli su oni u nju i zaposjeli je,
ali se nisu pokoravali tvome glasu, niti su hodili u tvome zakonu, nisu činili ništa od svega što se im zapovjedio da čine. Stoga si ti učinio da na njih dođe sve ovo zlo. Evo nasipa, došli su do grada da ga zauzmu i predan je grad u ruku Kaldejaca, koji se protiv njega tuku zbog mača i zbog gladi i zbog kuge. Izbilo se ono što si ti rekao, i gle, ti to vidiš. I rekao si mi, Gospodine Bože, kupi si novcem ono polje i uzmi svjedoke, jer grad je predan u ruku Kaldejcima. Tada dođe riječ Gospodinova Jeremiji rekavši, evo ja sam Gospodin, Bog svakoga tijela. Ima li ičega preteškog za mene? Stoga ovako govori Gospodin, evo ovaj ću grad predati u ruku Kaldejcima i u ruku Nebukadrezaru, kralju Babilona, i on će ga zauzeti, i doći će Kaldejci koji se tuku protiv ovoga grada i zapaliti ovaj grad, te ga spaliti zajedno s kućama na čim su krovovima prinosili tamjan Balu i lijevali ljevanice drugim bogovima da me izazovu na srdžbu. Jer su djeca Izraelova i djeca Judina samo činila zlo predamnom od svoje mladosti. Jer djeca su me Izraelova samo izazivala na srdžbu dijelima svojih ruku, govori Gospodin. Jer ovaj grad mi bijaše kao izazov na srdžbu i moj gnjev od dana kada su ga sagradili, pa do ovoga dana. Tako da ga moram ukloniti ispred svoga lica zbog svega zla djece Izraelove i djece Judine, koje su činili da me izazovu na srdžbu oni, njihovi kraljevi, njihovi knezovi, njihovi svećenici i njihovi proroci i Judejci i stanovnici Jeruzalema. I okretali su mi leđa, a ne lice, premda sam ih učio ustajući rano i poučavajući ih, no nisu slušali da bi primili pouku. Ali postavili su svoje gadosti u dom koji se zove mojim imenom, da ga okaljaju, i sagradili su Baalove uzvišice, koje su u dolini sina Hinomova, da svoje sinove i svoje kćeri provode kroz oganj Moleku, što im ja nisam zapovjedio, niti mi je na um palo da bi trebali činiti tu gadost i navoditi Judu na grijeh. Stoga sada ovako Gospodin Bog Izraelov govori o ovome gradu, za koji vi velite bit će predan u ruku babilonskome kralju mačem i glađu i kugom. Evo, sabraću ih iz svih zemalja u koje sam ih prognao u svojoj srdžbi i u svojoj jarosti i u veliku gnjevu i vratit ću ih natrag na ovo mjesto i daću da žive u sigurnosti. I bit će oni moj narod, a ja ću biti njihov Bog. I daću im jedno srce i jedan put, da me se boje do vijeka, za svoje dobro i dobro njihove djece nakon njih. I sklopit ću s njima savez vječan, da se neću odvratiti od njih, da ću im činiti dobro. No usadit ću svoj strah u njihova srca, da ne odlaze od mene. Jest, radovat ću se nad njima, čineći im dobro, i zasadit ću ih uistinu u ovoj zemlji svim svojim srcem i svom svojom dušom. Jer ovako govori Gospodin, kao što sam na ovaj narod doveo sve to veliko zlo, tako ću na njih dovesti sve dobro koje sam im obećao. I kupovat će se polja u ovoj zemlji, za koju vi velite pusta je bez čovjeka ili zvijeri, predana je u ruku Kaldejcima. Kupovat će oni polja za novac i potpisivati potvrde i pečatiti ih i uzimat će svjedoke u zemlji Benjaminovoj, i u mjestima uokolo Jeruzalema, i u gradovima Judinim, i u gradovima u Goriju, i u gradovima u dolini, i u gradovima juga, jer ću ja dati da se vrate sužnji njihovi, govori Gospodin. 33. poglavlje. I dođe Jeremiji po drugi put riječ Gospodinova, dok još bijaše zatvoren u tamničkom dvorištu, rekavši, ovako govori Gospodin koji to čini, Gospodin koji je to uobličio da to utvrdi. Gospodin je ime njegovo. Zazovi me i ja ću ti odgovoriti
i pokazati ti nešto veliko i moćno što nisi poznavao. Jer ovako Gospodin Bog Izraelov govori o kućama ovoga grada i o kućama judejskih kraljeva koje su oborene pomoću nasipa i mača. Došli su se boriti s Kaldejcima, ali samo da ih napune leševima ljudi koje sam pobio u svojoj srdžbi i u svojoj jarosti i za sve one zbog čije sam zloče sakrio svoje lice od ovoga grada. Evo, donit ću zdravlje i izlječenje, te ih izliječiti i otkriti im obilje mira i istine. I učinit ću da se vrate sužnji Judini i sužnji Izraelovi, te ih izgraditi kao u početku. I očistit ću ih od sve njihove opačine kojom su oni protiv mene griješili. I oprostit ću im sve njihove opačine kojima su griješili i kojima su protiv mene činili prijestupe. I bit će mi to ime radosti, hvale i časti pred svim narodima zemlje, koji će čuti za sve dobro koje im činim i bojat će se i drhtati zbog sve dobrote i zbog svega napretka što ću im ga priskrbiti. Ovako govori Gospodin. Ponovno će se na ovome mjestu, za koje kažete da će biti pusto, bez čovjeka i bez živinčeta, to jest u gradovima Judeje i na ulicama Jeruzalema, koje su puste, bez čovjeka i bez stanovnika, i bez živinčeta, čuti glas radosti i glas veselja, glas mladenca i glas mladenke, glas onih koji će govoriti: hvalite Gospodina nad vojskama, jer dobar je Gospodin, jer zauvijek traje milost njegova, i onih koji će donositi žrtvu hvale u dom Gospodinov. Jer ću ja dati da se vrate sužnji ove zemlje, kao na početku, govori Gospodin. Ovako govori Gospodin nad vojskama: opet će na ovome mjestu koje je pusto, bez čovjeka i bez živinčeta, i u svim njegovim gradovima biti prebivalište pastirima koji će svojim stadima dati da leže. U gradovima gorja, u gradovima doline i u gradovima juga, i u zemlji Benjaminovoj i u mjestima oko Jeruzalema i u gradovima Jude, ponovno će stada prolaziti ispod ruku onoga tko ih broji, govori Gospodin. Evo, dolaze dani, govori Gospodin, kada ću izvršiti ono dobro što obećah domu Izraelovu i domu Judinu. U te dane i u to doba učinit ću da Davidu izraste grana pravednosti. On će provoditi sud i pravednost u zemlji. U te dane Judeja će biti spašena, a Jeruzalem će prebivati u sigurnosti, a ovo je ime kojim će se nazivati: Gospodin, naša pravednost. Jer ovako govori Gospodin: nikada neće Davidu ponestati čovjeka da sjedi na prijestolju doma Izraelova, niti će svećenicima i levitima predamnom nedostajati čovjeka da prinosi paljenice, da pali jestive prinose i neprekidno žrtvuje. I dođe Jeremiji riječ Gospodinova rekavši: ovako govori Gospodin, ako možete raskinuti moj savez s danom i moj savez s noću, i da ne bude dana i noći u njihovo doba, tada se može raskinuti i moj savez s Davidom, mojim slugom, da on više nema sina koji bi vladao na njegovu prijestolju, i sa svećenicima, levitima, mojim službenicima. Kao što se ne može izbrojiti vojska nebeska, ni izmjeriti pijesak morski, tako ću umnožiti sjeme svoga sluge Davida i levite koji mi služe. I još dođe riječ Gospodinova Jeremiji rekavši: nisi li zapazio što je ovaj narod rekao, govoreći: Gospodin je odbacio dvije obitelji koji je bio izabrao, tako su prezreli moj narod, pred njima više ne bude narodom. Ovako govori Gospodin, da nema moga saveza s danom i noći i da ja nisam postavio odredbe neba i zemlje, tada bih odbacio sjeme Jakovljevo i mog slugu Davida, tako da ne bih uzeo nikoga od njegova sjemena da budu vladarima nad sjemenom Abrahamovim, Izakovim i Jakovljevim, jer ću dati da se vrate njihovi sužnji i smilovati im se.